Rak vrata maternice najčešći je zloćudni tumor ženskih spolnih organa, te je u svijetu drugi najčešći rak, kao i treći uzrok smrtnosti od raka u žena. Većinom nastaje kao posljedica jedne dugotrajne, neliječene infekcije humanim papiloma virusom. U Hrvatskoj, nažalost, od raka vrata maternice oboljeva više od 300 žena, a oko 100 godišnje ih umire. Ne treba zaboraviti činjenicu da je to jedina vrsta raka za koju postoji cjepivo, koje dokazano u velikoj mjeri umanjuje vjerojatnost oboljevanja. U školskoj godini 2019/20 u Zagrebu smo nešto manje cijepili, smanjena nam je procijepljenost u odnosu na godinu ranije. Cijepili smo oko 23,2% od ukupnog broja učenika i učenica u osmim razredima. Nažalost, to je posljedica pojave pandemije koronavirusa. Inače, odaziv na cijepljenje protiv HPV-a u gradu Zagrebu bolji i veći nego u drugim hrvatskim gradovima, upravo zato jer mi već 13 godina za redom ulažemo u edukaciju i informiranje javnosti i mladih i roditelja o mogućnostima i o dobrobiti cijepljenja za mlade. No, zabrinjavajuća je činjenica da svaki drugi roditelj na razini Republike Hrvatske ne zna da HPV može uzrokovati čak 6 vrsta raka, zbog čega je interes za prevenciju i dalje nizak. Zbog toga grad Zagreb nastavlja ulagati u aktivnosti edukacije i informiranja, jer je informiranost ključna pri donošenju odluke o cijepljenju. Pri tome ističemo veliki angažman kolega liječnika školske medicine u podizanju svijesti, edukaciji roditelja i povećanju procijepljenosti protiv HPV-a do one razine koju zagovara Svjetska zdravstvena organizacija. Tko se ne bi cijepio protiv raka?